Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Dobivao sam brojna pisma, brojne poruke, brojne mailove. Svi od Bosne i Hercegovine preko Republike Hrvatske do naše dijaspore su mjesecima tražili da u bujicu dovedem večerašnjeg gosta. A imamo i dva gosta, ali imamo dobar razlog. Prvi gost je, dragi gledatelji, gospodin Josip Šimunić, član stručnog stožera Hrvatske nogometne reprezentacije. Gospodine Šimuniću, dobra večer, dobrodošli u bujicu. Dobro večer, Boga. Mogao sam ga predstaviti još na tisuću načina, ali dobro, to ćemo kroz razgovor. Drugi gost u studiju bujice je ugledni hrvatski filmski i kazališni redatelj, čovjek koji je napravio film Moja voljena Hrvatska, priča o Josipu Šimuniću. To je njegov najnoviji dokumentarac, zapravo jedan niz impresivnih dokumentaraca koji su bojkotirani od strane nacionalne televizije, ali ne i malih televizija. Riječ je o našem gostu, uvaženom gospodinu Jakovu Sedlaru. Gospodine Sedlar, dobra vam večer. Dobro večer, hvala na pozivu. Bujica ekskluzivno večeras objavljuje dva isječka iz filma o Josipu Šimuniću. Inače, evo i na početku, a i na kraju emisije reći ću da je promocija svečana premijera filma redatelja Jakova Sedlara, za koji je scenarij pisao i Hrvoje Hitrec, u produkciji Jeruzalem filma, u srijedu 21.10. u 17 sati u Zagrebu u kinu Europa. Promocije će biti u četvrtak u Zadru, nakon toga u Vukovaru, ali evo, za početak sve vas pozivam u kino Europa u srijedu u 17 sati. Vjerujem da će dvorana biti premala, da će nažalost mnogi ostati vani, zato dođite malo ranije. A sad evo, nema bolje najave nego da ekskluzivno prikažemo prvi isječak iz filma, ima još kasnije i drugi, ali ajmo vidjeti kako započinje dokumentarac o istinskoj legendi hrvatskog nogometa i ne samo nogometa, čovjeku kojeg obožavaju hrvatski nogometni navijači, Joe Šimuniću. Mnogo više od igre. Dok još nisu imali svoju neovisnu državu, u desetljećima, kada su najčešće iz političkih razloga morali seliti iz vlastite domovine, Hrvati su širom svijeta svoj nacionalni identitet i ljubav prema Hrvatskoj izražavali upravo preko mnoštva nogometnih klubova koje su nazivali po svojoj domovini Kroacija. Kada i danas najbolje hrvatske nogometaše upitate što im znači igrati za svoju nacionalnu vrstu, odgovor je sličan. Mi kada izlazimo van, kažemo na utakmicu Hrvatska, iznad svega Hrvatska. Srce počne kucati malo jače od uobičajenoga i ispunite ponosom. Jedva čekaš kad završi himna da krene utakmica, da daš maksimum, da taj dres natopi znojem. To se treba doživjeti kad gledaš ispred sebe kockice, kad te prolaze trnci. Najbolji osjećaj u toku svih tih 90 minuta kad svira himna i onda jednostavno to te ono drži i diže te na dan što od sebe. Hrvatska je ljubav, Hrvatska je za mene sve. Prođu te trnci, onda si svjestan da činiš veliku stvar, da igraš za svoju domovinu, tako da svaki put kad svira himna, svaki put je isto. Odrasao si u vrijeme Domovinskog rata i kao tako ti je još jače kada ta himna svira i kada gledaš svoju obitelj, svoje prijatelje koji su na tribini, koji su te došli podržati i kojima još uvijek to toliko znači. Biti ponosan da nosi taj hrvatski dres i naravno vidjeti taj pun stadion i sve ljude kako pjevaju, ja bih rekao, to je ona posljednja koncentracija pred utakmicu i dodatna motivacija. Visoki i snažni branič hrvatske nogometne reprezentacije, Josip Šimunić, odigrao je za nacionalnu vrstu 105 utakmica. Ljubimac publike,
briljantan tehničar i uzdanica obrane, završio je reprezentativnu karijeru na neobičan način. Nećemo odmah o tome kako ste završili karijeru, ali ću vas zato pitati onako otvoreno, gospodine Šimuniću, što za vas znači istrčati na teren, staviti ruku na srce i poslušati pred onolikim mnoštvom hrvatsku himnu? Pa evo, šta su ti par igrači sad malo prije rekli, sve to što su oni rekli, sve znači kao nogometaš, kao čovjek. Ja eto, kad nije samo ni nogometnu utakmicu kad čujem himnu, nego kad ih čujem ovako privatno, to su riječi što su ljudi svoj život dali, znači sve za svoju državu, da mi danas možemo slobodno reći volimo Hrvatsku, volimo ko smo, šta smo, volimo naše vrijednosti i tako. Znači, apsolutno sve. Vi ste rođeni u Australiji, u Canberri. Tamo ste igrali kasnije, dakle u Melbourneu, pa ste tek tada išli u Njemačku. Je li taj osjećaj kod australskih Hrvata, kao što ćemo kasnije čuti od generala Hosa Prkačina, još i dodatno pojačan upravo zbog sudbina koje su ti ljudi u Australiji imali? Pa sigurno. Mi smo ti odrast tako u naše zajednice gdje smo i učili jezik, išli smo u crku. Sve vrijednosti što smo naučili tamo odakle su naši roditelji došli, to smo tamo učili u Australiju. I da vam iskreno kažem, ko dijete čak nisam, mislim, normalno odgojen si tako i slušaš svoje roditelje i voliš i naučen si volit, a ne mrzit. Nisam to razumio toliko dok nisam sam, eto, prvi put kad sam otišao od kuće, otišao sam u Hamburgu sa 19 godina i prvu stvar što sam pitao tamo jedan čovjek, naš čovjek, pitao sam ga gdje je naša crkva ili ima. I on mi je rekao, normalno ima i eto. I onda sam sam sebe počeo, to mi je bilo refleks, to mi je bilo ono, eto, palo mi na pamet, znači nije to ništa slučajnosti. I onda kroz život i sve vidiš, daje ti identitet, ko si, šta si. I ja sam to više puta rekao, ako ne znaš ko si, šta si, odakle si, ne znaš ti ćeš. I ja stojim iza toga i tako. Što za vas znači, a bliže se dani kad će se o tome pričati, evo prije dva dana je u Vukovaru na mjestu pogibije u Kupskoj ulici otkriven spomenik Blagi Zadri, legendarnom hrvatskom generalu, što za vas znači i kao Hrvata iz Australije, kao nogometaša, kao čovjeka, Blago Zadro i Vukovar? Vidi, pokojni Blago Zadro, pokojnu dušu, to je jedan primjer od jednu osobu koja je svoj život dao za ne samo za Hrvatsku, nego za svoj grad Vukovar. Vukovar je simbol Hrvatske. Nažalost se jako puno loše stvari tamo dogodilo, ali to su ljudi, pogotovo tamo što su puno ljudi doživjeli, to su ljudi ko ne daju na svoje, to su ljudi ko su svoj zadnji dah dali za svoju domovinu, da bi svoj obitelji, budućnost, djeca, unučadi, da bi oni imali šansu živjeti u jednu slobodnu državu. I mislim, možemo o tome pričati koliko hoćeš, to je nevjerojatno, to je, ja od takvi ljudi što je bio pokojni i Zadro, jako, jako drugo, puno drugi ljudi, ja samo dobim inspiraciju, zašto oni su svoji, oni ne daju na svoji, nisu dali na svoji. I kako prije jedan naš otac domovine, Ante Starčević, rekao, ako nisi svoj, onda nisi ničiji. I to ti je eto, dokaz da treba uvijek voliti. Zašto? I opet, ako ne voliš svoje, ne poštivaš svoje, ne poštivaš ni tuđi. Vidim da ste odgojeni u pravaškom duhu.
Što vam je onako najupečatljivije što ste iz kuće ponijeli kada ste odlazili iz Australije? Sjećate li se nekog onako detalja, nekog razgovora sa svojim ocem ili majkom? Pa, sjećam se, eto, ja nisam ni znao diću, samo sam znao, želim igrati nogomet u Europu. Uvijek sam njihovi riječi, sve što sam mu rekli su mi tu negdje u glavi i ostalo. I često sam se sjetio u puno različite trenutaka u mog životu njihovi riječi i dragi Bog mi je čuo, pa eto, uvijek sam i još uvijek, hvala Bogu, i uvijek ću biti veliki vjernik. To mi je najviše me pomoglo moj obitelj i eto, dragi Bog, eto. Gospodine Sedlar, čovjek pun entuzijazma, pozitivne energije, želje za doprinosom nekakvim na svom planu sportskom u domovini, dođe u Hrvatsku, napravi impresivnu karijeru i onda mu se dogodi ono što mu se dogodilo. E sad ja vas pitam, ko su ti ljudi koji, evo, uruše ovakve snove jednog mladog povratnika u Hrvatsku zapravo? Ja ću vam nešto kazati. Ja sam odgojen i to primjenjujem u svom životu. Svaka vrsta netolerancije, mržnje, neslobode, znači isključivanja nečega što je normalno, bilo kakva rasna, vjerska, nacionalna mržnja, to je nešto potpuno, potpuno mimo mene. Da sam ja u bilo kojem trenutku osjetio da gospodin Šimunić sa svojom kao osoba ili na terenu, da on bilo što promovira s te strane, s te loše strane koja se meni gadi, ja nikada ušao u ovaj projekt ne bi. Jer nisam nikada ušao u projekt koji bi promovirao nešto što ne bi govorilo o slobodi i o nekim pozitivnim vrijednostima. Jer smatram da je film ponajprije poruka i da mi moramo učiti ljude, on je i edukacija. I sad kad se desilo ono što se desilo, da jedna bitanga, bivši ministar Jovanović, bitanga, Riječka, zajedno s Edim Stevanovićem i s ovom ekipom, optuži čovjeka za nešto i kada po hitnom postupku se ga kazne, kad doživi jednu veliku nepravdu što se u filmu i vidi, da jer i Enver Marić, slavni golman bivše države nogometne reprezentacije i još neki ljudi govore o tome, onda jedino što mogu kazati da mi je žao da živimo u jednom društvu koje promovira netoleranciju i sve ono što je mimo mene. I ovaj film je napravljen isključivo zato i na inicijativu nekih mojih prijatelja iz Izraela koji su, kad su čuli što se desilo, su me pitali da li ja poznajem gospodina Šimunića. Ja sam rekao, poznajem ga površno. Igrom slučaja smo se sreli u Kamberi, ja sam imao promociju jednog filma, Sveta Hrvatska, u crkvi. I počeli smo razgovarati i na inicijativu, znači, Izraela, da smo napravili ovaj film. Vidim, producent je, dakle, Jeruzalem film. Ono što se skriva u Hrvatskoj, da u Izraelu postoji zapravo dominantno veliki broj Izraelaca, Židova, poštenih ljudi koji su zapravo patriotski desno orijentirani, taj krug oko njihovih generala, taj krug koji zapravo dominantno i vlada u izraelskoj politici, koji uči nas Hrvate kako bi se trebali ponašati, posebno kada su u pitanju odnosi prema neprijateljskim susjedima kojima su okruženi, da sad ne govorim o Zidovima i tako dalje. Ja mislim da je model Izraela i model Izraela kako je on opstao nama Hrvatima model kako ćemo mi opstati i kako ćemo mi promovirati sami sebe. Vi ako nećete se brinuti o sebi, o svojim vrijednostima, ako nećete promovirati pozitivne vrijednosti svoje, ako se nećete braniti na način koji je adekvatan i koji je adekvatan napadima na vas, ja mislim da vi nemate šansu. Mi do sada, od 1990. mi smo imali jedno sjajno vrijeme za vrijeme Tuđmana. Imali smo nakon toga vrlo, vrlo turbulentno vrijeme, a ovih zadnje 4 godine su nešto što je zaista sramotno. Sramotnih je ono bilo ranije nešto godina od 2000. nadalje, ali ovo je zaista jedno loše vrijeme. Kad govorite već o Izraelu, oni se nisu mogli načuditi kad su oni čuli da predsjednik Hrvatske u Knesetu govori o ustaškoj zmiji. Oni su mi pitali, ja imam dole zaista prijatelja, neću kazati da imam više nego u Hrvatskoj, ali imam jako mnogo prijatelja. Oni kad čuju tako nešto, oni to ne mogu vjerovati. Oni su bili apsolutno zaprepašteni. I pitali smo o čem se radi. A kad govorimo o odnosu prema recimo ratu, prema vojsci, prema vojniku ili invalidu u Izraelu,
i u Hrvatskoj. Dajte mi to usporedite. Pa to je nemoguće uspoređivati. Mi smo samo u jednom periodu naše povijesti, kažem, do 2000. godine imali smo adekvatan odnos prema našim ratnim invalidima i prema našim veteranima. Ako uzmete Izrael, ako uzmete Ameriku, veteran je nešto sveto. Taj čovjek je bio spreman i oni su mnogi, oni koji su preživjeli su dali dijelove svoga tijela. Imali su PTSP, prošli su ne znam što sve ne. Zašto su prošli? Zato da bi bili na braniku svoje domovine, da bi promovirali vrijednosti onoga što mi kao narod jesmo. Ja mislim da je ovdje odnos prema braniteljima apsolutno neadekvatan. Ja mislim da je on gotovo na rubu izdaje i ja mislim da se to apsolutno treba promijeniti i mislim da vlast koja dođe to mora promijeniti. Je li taj odnos na svojoj koži na neki način doživio Josip Šimunić? Apsolutno da. Apsolutno da. On je to doživio na svojoj koži, jednu strahovitu nepravdu. On je bio pri kraju karijere, ali gledajte da oni čovjeka optuže za rasizam, da je to nacionalni nacistički pozdrav, to je nešto što je sumanuto. Jer oni nemaju ni jednog realnog dokaza. Jer ako govorimo o tome, mislim da je najrealnije kazao do sada nadbiskup Puljić, a to je da se napravi jedan simpoziju, ne samo oko ovoga, nego oko dosta stvari. Mi kao mali narod... Vi mislite dakle da nas ovi ekstremni, radikalni, ali nažalost većinski mediji u Hrvatskoj stvaraju potpuno krivu sliku i da znači normalni Izraelci, pristojni, fini ljudi, patrioti njihovi uopće ne zamjeraju ništa Josipu Šimuniću. Ne zamjeraju sasvim sigurno ništa. Svaki Izraelac bi to napravio, pazite. Jer, zašto? Zato jer u tom pozdravu, gledajte, prvo ako govorimo o tom pozdravu, vjerojatno ćete doći na to u emisiji, ali ako govorimo o tome, ja ću samo spomenuti jedan slučaj za koji se zna kad je on upotrijebljen. 1871. Rakovačka buna, Eugen Kvaternik, tada je to upotrijebljen, to se zna, to postoji faktografija o tome. Moja teta, koja danas ima 82 godine, ona je bila kod časti sestara u školi za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Oni su jedno vrijeme pozdravljali hvaljen Isus za dom spremni. Da li to znači da će onda tražiti se da hvaljen Isuse zabrani? Pazite. A kako je krenulo sa Jovanovićem, možda i hoće. A gledajte, ako... Sad je opet kandidat u 8. izbornoj jedinici. Pa... To nositelj, on je, kako komentira, malo prije ste rekli da je bitan ga. Kako komentirate činjenicu da je on za sve ovo što je radio hrvatskom nogometu i Josipu Šimuniću zajedno sa Stevanovićem zapravo nagrađen prvim mjestom na listi? Pa zato što je to stav te vlade. Stav te vlade da bitange nagrađuju i naravno da ta bitanga je prva na listi. On je mogao nositi sve liste s obzirom na to što je učinio i što zastupa on i njegova stranka. To je jedna poruka i ako ljudi ne znaju čitati poruke, onda mislim da je to katastrofa po ljude. Ja mislim da će ljudi ipak ovaj put prepoznat o čemu se radi, jer on zaista ako ponovo bude nekakav ministar, a bit će sigurno ako oni dobiju vlast, u što sumnjam, opet će biti ista stvar, pazite, opet će biti šutnja na paljenje hrvatskih zastava, opet će biti, nemojte zaboraviti jedno, da to ne zaboravim. Meni je pokojni Vlatko Marković rekao, kada je koalicija došla na vlast 2000. godine, prva stvar kada je se susreo sa Račanom, bio je razgovor o držanju ruke na srcu. Račan ga je pitao, Vlatko, da li baš reprezentacija mora držati ruku na srcu kad svira himna? Vlatko mu rekao, znaš šta, dok sam ja predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, ruka će biti na srcu, a kad ne budem, ja ne znam što će biti. Gospodine Šimunić, ići ćemo sad uskoro na prilog, ali evo, ja ću prije svega pozdraviti naše branitelje u Savskoj. 365. dan prosvjeda, čestitam, momci, izdržali ste punu godinu, još malo. Bio sam u Lisinskom kad je bio onaj braniteljski sabor, dobili ste najveće ovacije. Znači, bili ste pozdravljeni al pari sa Tomislavom Josićem, predsjednikom Vukovarskog stožera. Što to za vas? Znači li vam to satisfakcija odnosno na ono što su vam radili svi ovi? Što znači satisfakcija? Ja sam prvi za sve što ima hrvatske vrijednosti. Ja volim svoje, ja imam, znači, ja sam to više puta rekao, maksimum poštovanja prema svaki čovjek ko nešto donese pozitivno i dobro i sačuva svoje vrijednosti od hrvatskog naroda i to pripada u ti najveći poštovanje moje prema naši branitelji, ljudi ko su svoj život dali kad je najbitnije bilo. I tako, a što se tiče ovacije, to malo me čak i pogodilo, što se tiče, malo me par suze su krenuli, ali šta znači to, lijepi osjećaj sve, ali
ništa to ne na kraj ne pomaže hrvatskog narodu, ali pomaže ljudi ko želi budućnost bolje, a samo se to može, ja mislim, dostići kad ljudi počnu razmišljati od svog naroda, ne od sebe. Jedan od grlatih protiv tih branitelja koji prosvjeduju u Savskoj je bio upravo ovaj Željko Jovanović, koji je vama nanio dosta veliku štetu. Kako vi gledate na činjenicu da ga je Zoran Milanović nagradio prvim mjestom u 8. izbornoj jedinici za sve ono što je radio, evo, i vama i braniteljima i hrvatskom nogometu? Ja se puno ne razumijem ni u politiku i, da vam iskreno kažem, meni to nije jasno, ali oni valjda imaju sigurno, kao što je gospodin Sedla rekao, to je navjerojatno neka poruka. Kao što sam rekao, ne razumijem se, nije mi jasno, ali eto, tako je kako je, to je valjda isto dio demokracije. Idemo se sad prisjetiti kada su svi onako udarili po Josh Imuniću. Mi smo u Bujici bili malo drukčiji od drugih medija. Razgovarali smo tada sa vodećim pravašima, sa generalima HOS-a, sa povjesničarima, ali izuzetno mi je drago pustiti i danas jednog dragog čovjeka koji nam je svima ostao u velikom i lijepom sjećanju. To je pokojni ministar policije Ivan Vekić, koji je otvoreno uzeo zaštitu Josipa Šimunića i napao sve nas jer je smatrao da nismo dovoljno bili na visini zadatka kad je trebalo stati iza Joe-a. Iskrena proslava pobjede nad Islandom, kapetana Dinama i jednog od stupova hrvatske nogometne reprezentacije Joa Šimunića na kraju je koštala odlaska u Brazil. I dan danas se divim tom čovjeku koji je ostao sam. Svi smo ga izdali. Nogometni savez, političke stranke, naša vlast, ratne udruge, svi smo izdali čovjeka koji je samo rekao ono što smo svi mislili. Te odluke tih komisija i arbitražnih sudova samo su rezultat onoga kako se mi odnosimo prema i svojoj povijesti i prema sebi samim, prema svojoj sadašnjosti, prema svojoj budućnosti, i u tom pravcu smatram da je Josh Imunić samo ispao kao jedan simbol jedne situacije do koje mora doći prije ili poslije. Kad jedan borac na nogometnom terenu, kad jedan čovjek koji daje sve tamo gdje se on bori, a to je nogometni teren, kaže u zanosu pobjede, a zašto ne bi? Kaže za dom. Nego za što, nego za dom? Odgovara masa ljudi spremni, a on biva kažnjen kako ne bi nitko bio kažnjen osim Hrvata. Slučaj Šimunić je završio po mom sudu očekivanim epilogom, i to iz razloga što je stvorena jedna vrsta atmosfere linča, tjeralice protiv Šimunića u određenim medijima, i same činjenice da su kao eksperti FIFA-inoga sudišta zapravo nastupili određeni povjesničar ili takozvani stručnjaci koji su inače poznati po ideološkom sektaštvu i argumentaciji same presude, čini mi se, navodi se određena literatura u Drugom svjetskom ratu koja predstavlja objektivno jednu vrstu protuhrvatske promidžbe, a ne ozbiljne historiografske literature. Najveći dio hrvatske javnosti, i ne samo one nogometne, čvrsto je stao uz Šimunića. Među prvima je to učinio general HOS-a Ante Prkačin, koji dobro razumije što je Šimunić htio reći u Maksimiru. Kad to kaže Joe Šimunić, onda to držim odrazom i izrazom hrvatskog prkosa i hrvatskog ponosa. Australski Hrvat u nekim segmentima znaju bolje nacionalnu povijest, specijalno od 41. do 45. nego što je mi znamo ovdje. Svaka vam čast, idemo u Brazilu! Josipe, nažalost niste išli u Brazil. Je li vas to očito pogodilo vas, a koliko vas je pogodilo to? Pogodilo me kao sportaš, kao čovjek,
eto, pogodite malo, ali na kraj krajeva meni je najveća satisfakcija bila da je moja Hrvatska tamo bilo i to je najbitnije na kraj krajeva. Ovo, ja sam svoj dio napravio kao što su svi drugi igrače i mi smo bili u Brazilu, mi smo predstavili Hrvatsku na svjetsko prvenstvo i na kraj krajeva to je najbitnije. Međutim, ono što se poslije počelo događati u hrvatskom nogometu, to je zapravo nastavak one priče. Prvo su udarili na Domovinski rat, udarili su i na Katoličku crkvu, udarili se od zadnjih dana i na Ustavni sud Republike Hrvatske. Što kažete na to rastakanje zapravo institucija koje se u drugim državama desetljećima i stoljećima grade? Evo, kod nas udaraju. Najviše se ipak boje crkve, koja se oduprio se i nogomet zapravo. Ipak, nakon svega, vi ste član stručnog stožera Hrvatske nogometne reprezentacije i pomoćni trener novog izbornika. Pa, eto, ako me pitate što se tiče crkvu, te napade na našu crkvu, ja koliko znam da nije bila naša crkva stoljećima i stoljeća prije, mi danas ne bi bili tu, mi danas ne bi znali da smo Hrvati. A što se tiče nogomet, ja mislim da i ja vjerujem da će puno ljudi se slagati sa mnom da je nogomet jedan od najveće reklame za jednu državu na svijetu, pogotovo kod nas. Ima nas 4,5 milijuna u Hrvatsku i možda i toliko vani što živi u inozemstvo. I nogomet je simbol, jedan od simbola Hrvatske. I eto, te napade što se događa sa svih strane nije nikako dobro. Nije dobro za nogomet, nije dobro za Hrvatsku, ali ja sam uvjeren da je ciljeno. Nažalost, zašto opet ne bi se smilo pomiješati sport sa politikom, ali nažalost se to kod nas događa zadnje vrijeme jako, jako često. Kako ste doživjeli, osim zabrane da igrate u Brazilu? Evo, ja sam dobio informaciju da su vam zabranili igrati na tradicionalnom božićnom turniru u malom nogometu, 4 kafića u Splitu. Također, evo, zvao vas je Ivica Mornar, jedan čestiti Hrvat, Dalmatinac, Hajdukovac. Međutim, na kraju su odustali od tog poziva, morali su ga povući u zadnji tren. Pa dobro, nećemo previše o tome ući. Zabranili, može se neko to reći zabranjeno, ali na kraj krajeva nije se zbog neke stvari nisam mogao otići. Kao što se i valjda i pričalo nedavno u novine, nisam smio navodno dati intervju, to isto nije istina. Ali nek svak vjeruje šta misli je istina, zašto ako ko mene zna da ti puno stvari nije istina. Ali, je li istina da su vas iz udruge Naš Hajduk zapravo pojedinci onako ne htjeli vidjeti, recimo? Ne bi ja volio. Ja ne bi volio, morate to nije pitati, ali ne bi volio o tome komentirati previše, zašto odmah, znaš, već je takva situacija između ovdje Dalmacije, ovdje u Zagrebu, već je takva, pa to bi odmah opet opet problem napravili. Uopće ne želim o tome komentirati. To, da, morate me, ja vas molim za razum. Eto. Dobro. Na telefonskoj liniji u Kutini imamo veterana HOS-a i vukovarskog dragovoljca, dragog prijatelja Damira Markuša. Gospodine Markuš, dobar vam večer. Dobro večer tebi, Velimire, i dragim gostima u studiju. Evo, zovem vas da možda pitam ono što smo vas već i pitali kad je bila cijela ona strka i frka oko gospodina Šimunića. Kako ste vi, kao ljudi koji su se išli boriti u Vukovar sa oznakom Za dom spremni na rukavu, doživjeli šikaniranje koje je na svim razinama, naročito medijskim, doživio gospodin Šimunić? Pa evo, i kao stari navijač, mogu reći Bebo Bojić i dragovoljac HOS-a, branitelj Vukovara, 3 puta ranjavan, iznimno sam sretan što je Joe Šimunić napravio to što je napravio, jer ništa nema, znači, sporno ni nešto zlo u tome što je on rekao Za dom spremni, jer sa tom oznakom smo mi ginuli 1991. godine. Nijedan zločin nigdje nije napravljen, znači, i
Znate, mi osjetimo jednostavno kad se neko bori i izgara za Hrvatsku kao, znači, naši igrači, hrvatska reprezentacija, kao Đoš Šimunić, tako smo mi bili 91. 95. godine u borbi za našu Hrvatsku. Sada oni nastavljaju tu bitku i iznimno sam sretan i eto, hvala ti, Đoš. Gospodine Markuš, u studiju je gospodin Sedlar koji kaže da zapravo izraelski ratni veterani imaju veliki respekt prema našim veteranima, zapravo puno veći od aktualne političke vlasti u Hrvatskoj. Pa je, evo, potrebno reći, znači, mi smo, udruga HOSA je članica Svjetske veteranske asocijacije. Znači, mi smo priznati u svijetu. Ja sam bio u Australiji, bio sam u Njemačkoj, držao sam tribine u košulji HOSA. Nigdje nikakvih problema, svi nas priznaju, svi nas poštuju. Međutim, kod nas u domovini vidimo i ko nam vlada, kakva je to, ne znam kako bi to se nazvao, mogu reći banda, i eto, nadam se da će se to uskoro promijeniti, jer stalno govorim, dragi moji Hrvati, rat nije gotov, samo se drugačije vodi. Mi se moramo naviknuti na druge vrste ratova, jer Hrvatska, nažalost, nije onako kako smo sanjali, za kako su naši suborci ginuli, i moramo se potruditi da bude kako svi za Hrvati zaslužujemo i ostali građani. I evo još jedno pitanje, gospodine Markuš, onda ćemo i najaviti promociju jedne knjige. Kako ste vi kao HOS-ovac, tri puta ranjavan, čovjek na čijim su rukama ginuli mnogi hrvatski mladići, doživjeli činjenicu da je zloglasni ministar policije Ostoja Ranković naredio oskrnuće spomenika 9. bojne HOS-a u Splitu, isklesali su iz tog spomenika pozdrav s kojim su ljudi ginuli. Kako to da je Split tako olako prešao preko tog neviđenog zapravo oskrnuća jednog spomenika? Pa da, nevjerovatna je ta, kako bi rekao, taj Ostoja, kako ste ga nazvali. Znači, pazite, oni noću, znači, nameću ćirilicu recimo u Vukovar. Znači, nije to ništa novo, ono što oni rade, to je jednostavno, to je ta vrsta specijalnog rata protiv nas Hrvata i Hrvatske, naše domovine. I to je zaista sramotno, ali evo, nadam se da će se uskoro promijeniti i želim da dozvoli me na kraju da pozdravim posebno Bebu Bojca i Torpidu i dečki uz vas. I recite mi još, evo, najavit ćemo za kraj, napravili ste jednu sjajnu knjigu, 58, HOS u obrani Vukovara i Bogdanovaca. Promocija te knjige je u subotu, ove subote, 24.10. u Zagrebu, kazalištu Komedija na Kaptolu, 19 sati. Šta znači ovo 58? Pa evo, toliko nas je bilo, znači 58 dragovoljaca, znači HOS-a iz cijele Hrvatske, iz BiH, iz inozemstva, Jean-Michel Nicolier. Moram reći, 25 je poginulo, znači u borbama u Vukovaru, troje još uvijek imamo nestalih, bio je ubijen na Ovčari, znači od ovih 25, svi smo ranjavani po nekoliko puta. I tako, ta oznaka meni jako puno znači, mi ne uzlopetrebljavamo ni onda ni danas tu oznaku i taj pozdrav za dom spremni. I evo, imam jednu malu želju, tako reći, Đoš Šimuniću, našem Josipu i Jakovu Sedlaru, jel da, kao i tebi, Velimire, dođite na promociju naših knjiga, jer i Damir Plavšić također promovira uzmene svoju knjigu. Dakle, dvije ratne knjige o Vukovaru i bila bi mi čast da dođete i zaličete našu promociju. Evo, hvala lijepa na pozivu i hvala lijepa na uključenju u Bujicu, gospodine Markuš. Dobar, pozdrav svima. Gospodine Sedlar, pazite ovo, 58 ih je otišlo u Vukovar, više od pola ih je izginulo i nestalo. I sad bi htjeli zabraniti njihovu oznaku. Gledajte, ja mislim što se tiče ove oznake za dom spremni, to drago mi je da ovo sad pitate. Ne. Mi kao narod, mi se moramo dogovoriti oko mnogih stvari. Jer mi smo, ja osobno, ja sam rođen 52. godine. Mene su cijelo moje djetinjstvo učili da je Stepinac bio zločinac, a da je Tito genije. Pokazalo se nešto sasvim deseto. Da to nije baš tako. Da je situacija zapravo obratna. Mi moramo se dogovoriti. Zato sam vam prije rekao da je nadbiskup Puljić izvrsno i jedini realno rekao. Jer mi smo bili pod pritiskom i prisilom 50 godina jedne ideologije. Zločinačke ideologije. I sad, s jedne strane, znači, mi se moramo dogovoriti uopće, jer gledajte, ako je za dom spremni štetno za Hrvatsku, prvi Đoš Šimunić to više ne bi bio ni rekao, niti bi iko kazao.
Ja sam siguran. Međutim, mi se moramo dogovoriti što je to. Ali mi se oko ničega nećemo dogovaramo. Zašto? Zato što imate stalno na medijske teroriste koji razgovor... Tko su ti medijski teroristi? Evo, donijeli ste nam jednu knjigu... Pa, gledajte, ti medijski teroristi recimo ne razgovaraju o tome da najljepši trg u Zagrebu nosi ime po svim kriterijima zločinca za koga oni kažu da je imao i dobrih stvari, ali ja ne znam ni jednog čovjeka koji nije imao dobrih stvari. Taj trg se križa sa ulicom Andrije Hebranka, za koga je on direktno kriv što je ubijen. Da li je moguće zamisliti da u Amsterdamu postoje ulica Anne Frank i Jozefa Mengelea, da se križa? Nije. To je kod nas moguće. Ja sam vam donio knjigu da pokazat, zove se Liberalni fašisti. Pod te liberalne fašiste bi moglo bi se staviti cijelu ovu ekipu Pavičića, Tomića, Jergovića, Kuljiša, ta cijela jedna Dežulovića, ta cijela jedna bulumenta ljudi od kojih neki imaju fašističku prošlost. Ja sam vam donio nešto što vjerojatno do sad niste vjerojatno vidjeli. Imate, evo to vam je, pa evo pokažite, to je iz Sarajevskog oslobođenja. Pokazuj. Kaže, slučajnost s pozivnicom. Na toj večeri je Miljenko Jergović i još nekolicije. Dobro, sad je baš ovo na čirilici. Dajte nam ono na latinici. Nažalost je to... Da ne moramo prijevod. Dobro. Pričamo o Miljenku Jergoviću. Miljenku Jergoviću, evo, naslov je, onaj ko ne zna čirilicu, Kukasti paravani, i ovdje poznata imena aktera. Međutim, poznatim imenima aktera je i čovjek koji je danas perjanica ove takozvane cijele lijeve bulumente koja napada sve što je hrvatsko. I sad, znate, vi nemate, mi moramo, znači, A o čemu se radilo konkretno? On zajedno sa tom ekipom ljudi je crtao kukaste križeve u Sarajevu. Bio je priveden na miliciju tadašnju. Mislite na Jergovića? Na Jergovića. I njega je oslobodio Aleksandar Vasiljević, kasniji šef KOS-a. Dajte mi povucite sad paralelu sa svastikom u Splitu. Slušajte. Mislim, znači, oni koji sad sotoniziraju Hrvatski nogometni savez, HDZ i sve ostalo, predsjednicu i tako dalje, ne otkrivaju, Ranko Ostojić ne otkriva, dakle, ko je otkrio svastiku, a vidimo da njegove medijske perjanice zapravo su ih crtale nekad davno, dok ih nije šef KOS-a uzeo pod svoje. Gledajte, oni su... Ovo su što vi mislite o svastici na Poljudu? Pa gledajte, to nitko, niti jedan normalan, ni Hrvat, ni ne Hrvat ne bi nacrtao. To je jedan znak koji je simbol zla i prema tome svatko koga je crtao je osoba koja nije normalna, koja ima u sebi nešto ili provokatorsko ili zločinaško. Ja ovdje mislim da se radi apsolutno o provokaciji. To ne može... Mislite da Ostojić prikriva počinitelje? Pa gledajte, da li prikriva, to mi je teško kazati, ali ako postoje 82 kamere na stadionu, nije moguće da se to ne može pronaći. Zašto nije pronađeno, ja to ne znam. Gospodine Šimuniću, evo, ovdje spominje Jergovića, gospodin Sedlar. Jergović je napravio nedavno intervju sa Zvonimirom Bobanom, vi ste se javno, znači, očitovali o tome, dali ste jedan sjajan intervju u Hrvatskom tjedniku, ali moram vas pitati i u Bujici. Kako gledate na to da je čovjek rekao da će glasati za Zorana Milanovića i SDP? To je njegovo pravo. Mi smo u... Meni nikako to nije jasno, poznajući njega. Ali, eto, stvari se mijenjaju u životu. Ljudi mijenjaju svoje mišljenje, zbog koje razloga ja ne znam. Ali opet to se treba poštivati. To je demokracija. Mi smo u slobodnu državu, samo... Meni je jednostavno, kao što je gospodin Sedlar rekao za gospodin Miljenko Jergović, meni je samo čudlo šta je taj čovjek, taj intervju napravio. Meni ništa nije jasno. Jer se ja slažem ili ne, to nije uopće na kraj ni bitno, ali treba se poštivati. Ali poštiva se jednu stranu, a drugu stranu se ne poštiva. I to mi je, kažem, te medije... Nažalost, naučio sam, jeli, nisam, sad sam mislio da sam znao sve, da ima tu neko poštovanje, neke zakone, ljudi imaju svoje neki pravo na govor, pravo na slobodno mišljenje, ali nije to baš tako. Ja sam prije 2 godine vidio, neki novinari su mene zvali, poslali poruke, čak su i 2-3 intervju su bili i napravljeni, pripremljeni, ali nisu bili objavljeni. I
kažem ti, to je jako, jako na jedan način ružan osjećaj i možda se i čak činilo, pokojni Vekić je rekao da nije niko stao na moju stranu, to nije baš točno ni istina, ali na kraj tako izgledalo i to je valjda su i tijeli, valjda su te ljudi ko vodi i ko drži te medije su to tijeli, ali tako je kako je. Kad bi ja sad vas pitao za koga ćete vi glasovati ili za koga nećete, ili bi vi rekli javno ovako? Ne bi. Ja mislim da je to moje... ja znam za koga neću glasat, još nisam odlučio za koga. Za koga nećete? Ja neću glasat za ova vlada što sad vodi ovu državu, ali zbog jednostavno razlog za što u 5 godina, ja živim od ti 5 godine 4 u Hrvatsku i ja osobno sam vidio, ljudima je teže i teže svaki dan. Svaki dan više i više vidim ljudi kopaju po kantama. Nije dobro i ne ide u dobro smjeru, u dobar pravac. Ali za koga još ne znam, ali ja se nadam i volio bi da svi ljudi u Hrvatsku idu na izbore, da izađu, idu na izbore i molim dragome Bogu, kogod dođe na vlast, nek napravi za narod sve najbolje. Da imate kojim slučajem porezne dugove, da su vam poklonili ogromne nekretnine, pa su vam onda jedni oprostili duge, pa sad trebate usluge od drugih, biste li onda promijenili svoje političko mišljenje? Biste li ikada išli recimo kod Jovanovića na dogovor ili kod Milanovića kao što to učinio netko drugi? To ne bi imao dug, nemam dug, jedino ako se stvori sutra neko, šta ja znam, ali vidi, ako nisi svoj, nisi ničiji i to ti je 100% tako. Imam svoj stav, za sve treba biti pošten, sačuvati svoje vrijednosti, kao što sam i prije rekao, i ne bi nikad se dogodilo tako, ako bi tako svi ljudi radili, ne bi se dogodilo izdaje i interese i tako. Eto, to je bila poruka, pa možda se i gospodin Boban prepozna u njoj, ali idemo sad na reklame. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d. Furnir, već 90 godina prvi za uređenje interijera drvom i proizvodima na bazi drva. Preko 3000 artikala, 200 dekora i verala, akrila i radnih ploča s pratećim okovom i uslugom obrade. Parket, 50 različitih profila letvica i lajsni, kao i mnogo drugih sitnica za kvalitetno uređenje vašeg doma. U novom izdanju, na staroj adresi, uz mjesečne akcije i popuste i dalje unosi toplinu u vaš dom. Furnir, vaš kućni prijatelj. Čarobna večer i bura emocija. Pjeva Mate Bulić, legenda hrvatskog juga, 30 godina na glazbenim pozornicama. Dobra pjesma, dobar čovjek za dobre ljude. Mate Bulić u petak 27. studenog. Eto nas natrag u studiju Bujica, imamo još 10 minuta, gosti su Josip Šimunić i Jakov Sedlar. Gospodine Sedlar, kao uglednog filmskog radnika, da tako kažem, čovjeka koji radi u kulturi cijeli svoj život, kako komentirate opus redatelja, intendanta zapravo, Olivera Frljića? Znate što, svatko od nas koji radi, svako ima neku mjeru, neki okvir unutar kojeg on radi. Frljić ima okvir koji se odvija, ako govorimo o takozvanoj provokaciji, između Kragujevca, Čačka i eventualno Tuzle. I na tom, i tu on funkcionira očito dobro, tu se dobro snalazi. E sad,
Frlić nije kriv što je on dole doveden, pazite. Njega je neko morao dovesti, on nije sam sebe doveo u Hrvatsko narodno kazalište u Rijeku. Njega je dovela jedna ekipa koju možemo staviti pod ovo, pod fašiste. Njega je doveo Obersnel. Jedan cirkusant kojemu je očito su ovi, ova vrsta takozvani provokacija, jer gledajte, prava provokacija je dolazila od strane, u teatru govorimo, od strane Petera Bruka, Grotovskoga, Wilsona, ne znam koga, imate masu tih ljudi koji su pokretali stvari sa svojim radovima. Ovaj ne pokreće ništa. Ovo je cirkus na cirkus. To da vi stavite nekoga fotografiju na gaće ili da napišete Karamarko dođe na seks, to su ludosti, to su gluposti. To je svođenje kulture jednog nacionalnog kazališta na cirkus, odnosno na ono što obersnelu kultura znači, a to je karneval. I to je loš karneval. Provincijalni karneval. Rijeka je u svojoj povijesti imala zaista velike kazališne ljude i šteta je na šta je spala, a to će se tek vidjeti na šta je spala kad ova ekipa ode. Jer tu nema ničega dobroga. Gospodine Šimuniću, Australija ima jednog sjajnog premijera koji Hrvatima čestita i sve blagdane i sve, a je li moguće imati evo, u toj demokratskoj zemlji takve provokacije u kazalištima? Šta bi se tamo dogodilo da neko tako vrijeđa, recimo, ljude, veterane australske vojske, recimo? To se jednostavno ne bi dogodilo. Ja mislim da to ne bi nikome palo na pamet. I ako bi se to slučajno dogodilo, ne bi ti ljudi bili dugo tamo. Prijatelj ste s Markom Perkovićem Thompsonom, vidio sam vas u Kninu, prije toga ste dolazili u Čavoglave. Što za vas znači Marko Perković Thompson? A to vas pitam zato jer smo spominjali Rijeku, evo dragi gledatelji, nažalost, i Obersnel zabranjuje Thompsonu dvoranu mladosti u Rijeci, kao što su mu zabranili Pulsku arenu. Frlić u Rijeci može, Marko Perković Thompson ne može. Kako to komentirate? Eto, ja Marko znam već dugo godina. Marko je veliki čovjek, prvo, veliki umjetnik. Ja imam sve najbolje reći za Marko Perković Thompson. Ovo što Marko radi sa njegove pjesme od Hrvatske, to je samo manje više, to je sve povezano sa Hrvatskom, sa ljubav, sa prošlost, sa budućnost i mislim, ja opet, on je isto jedan od tih ljudi ko meni impresionira i ko meni daje snagu eto, dalje voliti i ići dalje u životu i voliti svoje, hvala Bogu. Dragi gledatelji, evo sad ćemo vidjeti ono što ste, vjerujem, čekali cijelu emisiju. To je taj drugi isječak iz filma Moja voljena Hrvatska, priča Josipu Šimuniću. Promocija filma je u srijedu u 17 sati u Kinu Europa u Zagrebu. Inače ćemo i mi u Bujici, kad se sve te promocije izvrte diljem Hrvatske, ekskluzivno prikazati svih sat vremena. Ajmo vidjeti ovaj drugi isječak. Svi su oni, kao i hrvatska javnost, bili zaprepašteni diskriminirajućim sankcijama Fifinih povjesničara, od kojih će mnogi dvije godine poslije biti uhićeni u velikoj protukorupcijskoj akciji. No šteta je Hrvatskoj učinjena. Na svjetskom prvenstvu u Brazilu itekako se osjetilo neigranje Joa Šimunića. Joe Šimunić preko TV ekrana gledao je svoje suigrače kako igraju zaboljenu Hrvatsku. Pošteni čovjek i domoljub Šimunić samo je nekoliko godina živio u Hrvatskoj i tek je na svojoj koži osjetio gdje živi. Stigao je u hrvatski nogomet u godinama kada Hrvatska više nije bila nalik slobodnoj državi u kojoj Hrvati napokon dišu punim plućima i nesmetano izražavaju svoje hrvatstvo. Što više, neokomunistička je Rekonkvista upravo preuzimala vlast i njezin će režim proviđen ne Hrvatima učiniti u prvoj polovici drugoga desetljeća doslovce sve da razori hrvatsku državu i društvo, gospodarstvo i kulturu, tradicije koje pripadaju i stari hrvatski pozdravi i pjesme. Naškodi također hrvatskom nogometu koji je postao prepoznatljiv u svijetu, lažima i krivotvorinama uplete i šport u izmišljenu tezu o fašizaciji hrvatskoga društva. Posljedica toga, vjerojatno, i prvenstveni cilj jest novi val iseljavanja iz Hrvatske nalik onome iz 70. godina prošloga stoljeća. I opet će se
Neki novi Šimunić će rađati tisućama i tisućama kilometara daleko od Hrvatske i žudjeti za domovinom svojih roditelja, za dresom hrvatske nogometne vrste. No, kako je svaka sila za vremena, arhaična projugoslavenska vlast bliži se neumitnom kraju i Hrvatska će, kao toliko puta u povijesti, opet naći putove do same sebe i još jednom se osloboditi. Na kraju krajeva, oslobodi i jest riječ o nesputanom i ni protiv koga upravljenom izražavanju nacionalnih osjećaja, o samosvijesti i plemenitom domoljublju, o ljubavi koja se može izraziti na nogometnom terenu kada se reprezentira Hrvatska, što je Šimunić tako dobro radio, znajući da svaki navijač kroz njega i svi igrače vidi na terenu samoga sebe. Da su jedno, pa i kada jedni druge pozdravljaju i odzdravljaju starim hrvatskim pozdravom. I opet će se rađati novi Šimunići. Thompson bi rekao, plave krvi, bijela lica, rađaju se nova dica. Nažalost, tjeraju nas opet u svijet, gospodine Šimuniću, ali Šimunići će se rađati i u Kamberi, i u Kanadi, odakle je vaša supruga, i diljem svijeta. Dajte mi to komentirati. Idemo pozitivno, nećemo sad negativu, jer me ovo malo dirnulo. Ako Bog da što više. Nažalost, ljudi se iseljavaju i to masovno, koliko sam ja vidio i koliko sam čuo. Mislim, to je opet još jedan znak, valjda šta drugo to može biti ako ljudima nije dobro. Mislim, prije su ljudi se iseljavali, morali su, sad ne moraju, ali ipak idu. I to je opet, ili je to ciljeno, ne znam, ili je to neznanost. Ne znam, ali u svaki slučaj nije dobro. I ono što još nije dobro, to je bojkot hrvatske nogometne reprezentacije. Imam i to pitanje za vas, ljudi koji su znali da ste gost, molili su da to pitam. Kako ste doživjeli činjenicu da u Hrvatskoj postoje portali, nećemo ih sad reklamirati ovdje, koji pozivaju i koji bi meni ili bilo kome drugom ili dečkima iz udruge Uvijek vjerni htjeli zabraniti da navijamo za hrvatsku nogometnu reprezentaciju? Ja ne znam koje riječ bi mogao koristiti da bi objasnio šta ja osjećam od toga, ali to je apsolutno katastrofalno, to je katastrofa, to je žalosno, neko to može pomisliti, a ne objaviti na portale i u novine. To je jednostavno žalosno. Ja bih volio vidjeti ti ljudi za godinu, dvije, kad ja se nadam da će to sve ići kako Bog zapovjeda i u pozitivnu u smjeru. Ja bi volio vidjeti te ljudi ako mi sljedeće godine, kad mi napravimo jedan sjajan rezultat, ja bi ponovo volio vidjeti te ljudi i vidjeti šta će oni reći i kako će se oni osjećati. Zašto to je žalosno zbog svoje neki, pretpostavljam, neki lični interesi, neki, mislim, To je jednostavno katastrofa. Ja kažem, ne znam koje riječ bi koristio, možda i ne smijem reći ovdje javno na televiziju. Ali je stvarno nije dobro nikako. Gospodine Sedlar, mala digresija evo za kraj. Imam jedno zanimljivo pitanje. Radili ste, osim o Šimuniću, još mnoge dokumentarce. Jedan od njih je onaj o Juliji Timošenko. Mnogi našu predsjednicu uspoređuju sa gospođom Timošenko, a kad vidimo kako je Ostoja Ranković blati i napada, ta usporedba bi se i mogla i doslovce izvesti. Znači, represivni aparat je vrlo nekulturan prema hrvatskoj predsjednici, koja za razliku evo, od Ostoje Rankovića, SDP-ove ekipe, ne ide tamo se družiti s ovim pa i potencijalnim teroristima koji ugrožavaju Izrael, a sada idu u Europu, nego ode kod svog hrvatskog naroda u Karlovac, gdje su poplave. Znate što, hvala Bogu na hrvatskoj predsjednici. Ona ima sve karakteristike lidera, kao što Julija Timošenko ima sve karakteristike svoga lidera u Ukrajini. Hvala Bogu da niti jedan ministar se ovdje neće usuditi uhapsiti, da ona ne bi doživjela slučaj od sudbine Julije Timošenko, koja je provela godinu i pol dana u zatvoru. Znate, Julija imala nekoliko sudskih procesa u nenarodnim režima i u diktaturi.
Tako da ona dolazi u Karlovac sada nakon Kine, ona pokazuje svoje ljudsko lice. Kolinda Grabar-Kitarović je predstavnik, odnosno prva osoba hrvatske države i hrvatskog naroda, upravo takva kako mi trebamo. I hvala Bogu da je ona na mjestu na kojem je, jer jedan sjajan korektiv, jer naime vi nemate mogućnost u medijima kazati nešto što je normalno u velikoj većini medija. Ona, jer je predsjednica, ipak je ne mogu prešutjeti. I to je ono što njih smeta. Najviše ove koji su s druge strane. I ja želim da i dalje radi kao što je radilo do sada. Ja mislim da nije napravila niti jednu grešku. Gospodine Sedlar, hvala vam lijepa na gostovanju. Gospodine Šimunić, hvala od srca i vama na gostovanju u Bujici. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Moja voljena Hrvatska, svečana premijera filma o Josipu Šimuniću, redatelja Jakova Sedlara, biti će u srijedu 21.10.2015. u 17 sati u zagrebačkom kinu Europa. Za kraj, uz najavu ide i jedna varijanta Bujićine reklame, s obzirom da postoje u Hrvatskoj televizije koje reklamiraju neke kompanije, pa i avio kompanije. Mi ćemo sad napraviti parodiju kako su napravile i Pupovčeve novosti. Dakle, ako mogu Pupovčeve novosti raditi parodiju, možemo sa Hrvatskog zrakoplovstva, možemo i mi raditi isto tako jednu parodiju. Pa evo, na kraju, Hrvatice i Hrvati, doviđenja, vidimo se za dva dana. Pogledajte sad pred kraj jednu reklamu.